Jesi već napisala pismo djedu Božićnjaku? Mama, to je stvarno puno poklona. Toliko želja nitko ne može ostvariti. S mojim poklonima nijedna želja nije neostvariva. Moji pokloni su bolji, uz njih su čak i veliki snovi ostvarivi. Ti si jedan materijalist. Sjećaš li se vremena kad sam dostavljao u vrećama čarape i džempere? To su bila vremena. Sad su moderni i još samo doživljaj. Zapamti, ono si što doživiš. Daj stari, slušaj što imam ja. S mojim poklon karticama sve je moguće. Možete kupiti što god želite. Možete ići u Intersport, Micronis, L'Occitane, Sir Oliver, kako god. Nema da nema. Ti samo reci. 500 različitih trgovina i 50 internet trgovina. Wow, što imaš tu unutra? Select Box. 2200 teških doživljaja i nezaboravnih trenutaka. Wow! Bravo, kako smo dobre poklone dobile. Wow, ja sam karticu, a ti? Paket! Wow. Dobro ste ovo izveli, dečki. Bravo, živjeli, čin čin. S kojoj sam bila prvo? Hoćemo na cugu? Želiš malo ispuniti dan, upališ radio, trebaš radio. Ideš recimo van i ne znam gdje sam stao. Još uvijek snimamo taj smiješni video. Još uvijek, nikad ga nema kraja. Nema kraja. Dobro da je smiješan.